Hvaljen Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam za. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, cijenjeni gledatelji i dragi naši pratitelji. Tema današnje emisije Argumenti je pitanje je li odraslima potrebna pouka u vjeri. Tema je potaknuta održavanjem Teološko-pastoralnog tjedna u Zagrebu. Ja sam Tanja Maleš, a moji sugovornici na ovu temu su docent dr. Znanosti Fra Ivica Jurić sa katedre pastoralnog bogoslovlja KBF-a u Splitu, izvanredni profesor dr. Znanosti Nikola Vranješ sa katedre pastoralne teologije KBF-a u Zagrebu i dr. Znanosti Jakov Rađa sa katedre fundamentalne teologije KBF-a u Zagrebu. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Uvijek hvaljen. Uvodno pitanje, je li zaista odraslima potrebna pouka u vjeri, odnosno kateheza? Naime, kad spomenjemo katehezu, odmah je prva asocijacija župna zajednica, a sljedeća, to je jedan preduvjet koji najčešće djeca odrađuju za prvu pričest i krizmu. Pa evo, profesore Juriću, krenimo s vama. Pozdrav svim slušateljicama i slušateljima. Svakako da je potrebna kateheza i evangelizacija odraslih. To nam govore s jedne strane istraživanja koja su provedena, a s druge strane to nam govore, dakle, i iskustva, dakle, naša svakodnevna. Nekada, dakle, to uočimo iz razgovora s drugim ljudima, koliko je, dakle, nepoznavanje vjere prisutno, a nekada čak i u nekim kvizovima primijetimo kako na neka druga, dakle, područja i pitanja tako lagano, dakle, isprva odgovore, a koliko imaju problema, dakle, na religioznom području, baš pa se vidi onda nedostatak, dakle, na tom području. Ja ću pročitati samo što su istraživanja pokazala. Zadnjih 20 godina vođena su 1997. 2007. i 2017. pa su pokazala, dakle, da primjerice, dakle, vjerovanje u glavne istine naše vjere, a to je, dakle, vjerovanje u Boga, dakle, bilježi pad sa 93,2% prvo na 89, a onda na 85%. Primjerice, vjerovanje u pakao sa 57 na 46, u život nakon smrti sa 67 na 59 i tako dalje. Dakle, ja bih rekao da naša vjera i kršćanstvo nije nešto što naučimo, nije skup istina ili formula koju ćemo jednom naučiti i zauvijek, kao, ne znam, položiti vozački ispit, recimo. Položili smo i gotovo sad s tim smo završili. Vjera i kršćanstvo je, dakle, odnos. Tu se ne radi samo o prijenosu znanja kojeg ćemo prenijeti, i posao smo završili. Radi se o stvaranju odnosa. Prvenstveno odnosa s Bogom, a onda odnosa međuljudskih. Dakle, jer je i crkva sakrament zajedništva, komunija, a u stvaranju odnosa podrazumijeva se blizina, suradnja, dijalog. Prema tomu, da bi upoznali Boga i jedni druge, dakle, preduvjet je dijeliti znanje, učiti od onih koji znaju više i poučavati mlađe. Kod nas još uvijek vlada ta predrasuda da je kateheza preduvjet za nešto. Kada govorimo o odraslima, to nije preduvjet za nešto. Profesore Rađa, što je vas, profesore sa Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, koji je organizator 64. Teološko-pastoralnog tjedna, potaknulo da baš govorite upravo o ovoj temi, suvremeni izazovi pastorala i kateheze odraslih? Pa, oči teologa su uvijek usmjerene na dvije stvarnosti. S jedne strane to je evanđelje, s druge strane to je kultura u kojoj živimo, jer danas je teologiju nemoguće razvijati bez jednog korelacijskog pristupa koji nastoji stvarati mostove između evanđelja, između objave i onoga što živimo svakodnevno. I učinilo nam se da postoji jedno područje koje je potrebno dodatno razvijati, koje je pomalo ostalo u sjeni, koje je zanemareno, a to je rad sa odraslima. Odrasla dob je dob u kojoj čovjek provodi najveći dio svojega života.
vjera je, čuli smo, dinamična, procesna stvarnost. To nije nešto statično, nego jedan odnos u kojem se može rasti i stoga je potrebno da ta vjera bude praćena od strane crkve u svim fazama života, ne samo u onoj fazi djetinjstva, nego i u fazi odrasle dobi. Naime, taj prijelaz iz djetinjstva u odraslu dob može biti praćen i nekom krizom u vjeri. Zbog toga, ako vjera ostane u stadiju one djetinje vjere, a životni izazovi, poteškoće i pitanja postanu teškoće i izazovi odrasloga čovjeka, ako vjera ne prati taj put, to sazrijevanje, onda se može dogoditi da nemamo adekvatne odgovore na ono što nam život postavlja. I zato je važna kateheza i pastoral odraslih. Moramo se pitati, uostalom, na koji način pripomoći odrasloj osobi da pročisti slike o Bogu koje su ostale iz djetinjstva i na koji način pristupiti evanđelju da ono dade odgovor na važna životna pitanja koja se počinju rađati u odrasloj dobi. To nas je nekako potaknulo da otvorimo ovu temu. U proteklih 20 godina pa i sami pape, a onda i biskupi i teolozi upozoravaju na nedostatak te zrele vjere. Zašto nam se u Europi dogodio taj manjak, odnosno pad? Pa evo ova istraživanja koje je profesor Jurić spomenuo. Profesore Vranješ, što vi mislite o tome? Je li netko propustio nešto učiniti? Imamo tolike pastoralne programe, tolike inicijative, stvarno su velike mogućnosti, a pad znanja, pa čak i zanimanja za učenje o vjeri u odrasloj dobi. Pa ja smatram da je puno faktora, puno čimbenika utjecalo na pad znanja. Ja sam pokušao u svome izlaganju ponoviti ono što su toliki drugi teolozi i stručnjaci već primijetili, pa i sam Papa Franjo u više navrata o tome govori, da zapravo mi danas imamo problem vjerskog analfabetizma. Da je ne samo nepoznavanje vjere, nego i vezano za to i manjak vjerskog iskustva, uopće interesa za vjerske teme ogroman. Čini mi se da kad bismo pokušali sažeti sve te čimbenike, promjena epohe o kojoj govori Papa Franjo je ono nekako temeljno. Dogodile su se tolike kulturalne promjene, dogodile su se tolike promjene u odnosu prema shvaćanju svijeta, čovjeka, Boga. Današnjega čovjeka ne zanimaju stvarnosti koje su zanimale čovjeka 20. stoljeća. Kultura i procesi koji su sadržani u njoj mijenjaju se takvom brzinom da je vjerojatno to više nemoguće i pratiti na neki sustavniji način. Tako da svi ti čimbenici su uzrokovali promjenu u odnosu čovjeka i suvremene kulture i odnosu prema Bogu. E sada moramo, kako ste i sami istaknuli, biti malo samokritični, pa reći da čini mi se da ni kao crkva mi se u toj promjeni epohe nismo najbolje snašli, barem ne u svim njezinim etapama. Možda smo u svojem pastoralnom i katehetskom djelovanju se mogli i trebali malo brže osuvremenjivati. Možda smo trebali imati više sluha za kulturalne promjene, za potrebe suvremenog čovjeka, za njegova stremljenja. Možda smo, izdvojit ću na primjer samo jednu temu, u odnosu prema suvremenoj znanosti i tehnologiji mogli imati malo dijaloški stav nego što smo ga imali do sada. Čini mi se da su samo to neka od ključnih pitanja, odnosno neki od ključnih čimbenika zašto se dogodio raskorak između suvremenog čovjeka i vjere i zašto se dogodio raskorak između vjere i suvremene kulture. Ono što bi nas trebalo nekako sve potaknuti da se više bavimo katehezom upravo odraslih je, čini mi se, to da taj raskorak pred našim očima iz dana u dan postaje sve veći. To nama kao crkvi ne treba biti razlog za nikakvo razočaranje, za nikakav defetizam, nego, kao što kolege ističu, poticaj da činimo ono što možemo u ovim prilikama, da se poveća i razina vjerskoga znanja, vjerskoga iskustva. Mogu samo još spomenuti, na primjer, da i kateheze koje imamo, element nije da nemamo ništa. Znači, imamo mi crkvi u Hrvata lijepih primjera kateheze odraslih na raznim razinama. Ali se postavlja pitanje njezine kvalitete, postavlja se pitanje toga što, na primjer, se poučava, na što se stavlja naglasak,
zašto nam se događa da, na primjer, imamo neke od inicijativa u suvremenoj hrvatskoj crkvi koje odudaraju nekada od službenih stavova crkve i tako dalje. Dakle, tu je puno tema o kojima bi se moglo još govoriti. Zadržimo se na ovome pojmu koji ste malo prije spomenuli, iskustvo Boga. Mnogi žele iskustvo Boga, ali zapravo i nemaju u svakodnevnom životu vremena učiti o njemu. Svjedoci smo pojava da su oni događaji gdje se emotivno nekako unesemo u vjeru, u odnos s Bogom i zajednicom, ono što trenutno dominira, a nešto dublje od toga možda nam izostaje. Evo, možda, profesore Rađa, da vi se uključite u taj trend koji danas imamo, osobito kod mladih, puno je doživljaja i emotivnog pristupa, a gdje je onaj katehetski, imamo li opciju i jednu i drugu? Iz pastoralne prakse, što kažete? Ono što je profesor Vranješ rekao, s time se treba svakako složiti, a to je da mi kao crkva nismo siromašni ponudama u vidu pastorala odraslih. Tih ponuda ima. One su mnoge i veoma kvalitetne, međutim postavlja se upravo to pitanje. Dakle, u jednoj fazi života kad je čovjek mlad, onda on traži između ostaloga i da svoju vjeru doživi na toj osjećajnoj razini. Međutim, karakteristika odrasle dobi je u tome što čovjek prestaje misliti na sebe i počne misliti o životu drugih ljudi. Dakle, čovjek postaje zreo u onom trenutku svojega života kada više nije sam sebi u fokusu i postaju mu u fokusu drugi. U tom smislu bih rekao da je odlika zrelog vjernika politika, ali ne u smislu stranačke politike, nego stvaranja struktura dobra. U tom smislu jedan otac obitelji, jedna majka obitelji, čovjek ili koji nije oženjen, ali koji brine o životu drugih ljudi, ne samo tako da mu pomogne konkretno, tako da mu kupi kruh ili da učini neko dobro djelo, nego da prinese da život druge osobe bude stavljen u središte, da ta osoba može sama providjeti za sebe, to je odlika zrele vjere. Dakle, na koji način jednu osobu koja brine isključivo o tome da doživi nešto za sebe, na koji način joj pripomoći da izađe iz sebe i da svoju vjeru počne doživljavati u službi općega dobra i stvaranja struktura dobra u svojoj sredini, u svojoj obitelji, u svojim zajednicama kojima pripada. Evo, to bi bio neki hod koji bi jedan kršćanin trebao proći u svome rastu. Spominjete doživjeti vjeru u zajednicama u kojima osoba pripada. Evo, profesor Juriću, sad dolazimo i na vaše područje, jer nekako vaš znanstveni interes nisu samo župe, nego i pokreti, karizmatske zajednice i slično. Je li župna zajednica jedino mjesto rasta u vjeri, pouke u vjeri? Svjedoci smo da u većim gradovima ima ponuda velika, pa si nekako ljudi biraju ono što im više odgovara, a nešto se nalazi na području njihove župe. Pa rekao bih da je župna zajednica redovito ovoga mjesto, ali ne jedino. Postoji druge zajednice i poželjno je, dakle, da unutar i drugih, dakle, zajednica u crkvi postoji ponuda u smislu kateheze za odrasle. U tom smislu i postoji u redovničkim zajednicama i drugim laičkim udrugama, pokretima, dakle, koji su i nad župnog karaktera, postoji ponuda, a onda u toj ponudi, dakle, odgoju u vjeri, važno je zadovoljiti, ja bih rekao, sve dimenzije. Ne samo, dakle, intelektualnu, da imam osobu, dakle, katehetu ili, ne znam, voditelja pokreta ili svećenika, dakle, tko predvodi, sudjeluje, animira. Važno je, dakle, pripremiti sadržaj dobar, ali važno je i druge dimenzije zadovoljiti. Vi ste spomenuli, dakle, emocionalnu dimenziju. Važno je dati mjesta, dakle, osjećajima, ali ne ostati samo na osjećajima, dakle, ponirati dublje. Važno je dati mjesta zajedništvu, druženju, stvaranju veza, povjerenju. Stoga gledam na katehezu odraslih ne samo kao na mjesto, dakle, u kojem će se skupiti, pa će onda u konkretnom smislu svećenik ili neki drugi stručnjak, ovoga teolog, održati predavanje i tako slijedom, već kako će se, dakle, u redovitom
obliku, dakle jednom tjedno ili svako 15 dana ili češće jedna zajednica odraslih okupljati, a onda će dakle na različite načine doživljavati vjeru, svjedočiti vjeru, učiti vjeru. To može biti dakle ovaj način koji sam spomenuo, ali može biti karitativni način, ali može biti hodočašće, ali može biti planinarski hod, ali može biti razgovor s roditeljima, ne znam, i kumovima ovoga. Dakle, različite dimenzije treba podržavati, jer ukoliko se zadržimo samo na jednoj, recimo emocionalnoj, bit će premalo. Ako se zadržimo samo na intelektualnoj, rekli smo, dakle, kateheza, njezin cilj ili cilj vjere nije stjecanje znanja, iako je znanje jako važno, već stvaranje zajednice. Zajednica je nukleus. U njoj se prvenstveno živi, odgaja i onda ona poput kvasca, dakle, preobražava društvo, a preduvjet je da se unutar nje stvori povjerenje, poznavanje, dijalog, dakle, sve one važne stvari koje dakle čine dakle i crkvu, a onda i društvo, rekao bih, ljepšim mjestom za život. No, živimo u vremenu kada zajednice zapravo modernom čovjeku ne trebaju, sam je sebi dovoljan, sam sebi stvori određeni plan i program. Zajednica ima svoj ritam, članovi zajednice imaju određene potrebe, jel? Dakle, tu je potrebna jedna prilagodba. Što se dobiva tom pripadnošću zajednici u odnosu na možda osiromašenje kada se čovjek pretvori u određeni otok? Da. Svaki čovjek teži za slobodom, međutim, pitanje je što učiniti sa tom slobodom. Slobodu treba urediti, dakle, da ona bude dakle, izbor onoga što oplemenjuje čovjeka, ali ne samo njega, već i šire. Dakle, društvo, stoga on ima potrebu zajednice jer se ostvaruje unutar zajednice s drugim ljudima. Prema tomu, koliko god težili za, dakle, da budemo nekako neovisni, sami imamo potrebu i to se vidi, dakle, svi, pa čak i naj, dakle, anarhistički ovoga pokreti imaju jednu strukturu i jednu težnju da pripadaju nekomu, da imaju dakle, osobe i društvo koji ih potvrđuje, koji ih poštuje, s kojima dijele ne nužno iste ovoga vrijednosti jer se poštuju, ali dakle da ljudsko dostojanstvo u tim dakle zajednicama bude potvrđeno, poštovano, to je dakle preduvjet. I u tom smislu dakle čovjek raste, a i rastu drugi dakle uz njega i nekako smo u interakciji neprestanoj. Kad se koristi pojam učenje, prva asocijacija je škola, kad vidimo vas, prva asocijacija su teški ispiti na teologiji i tako dalje. Međutim, ovo učenje o vjeri nije za ispite, nije za ocjenu, nije za polaganje, nego je za život. Profesore Vranjuš, prije nego što dođem do vas, da definiramo tu zrelu vjeru i zašto nam ona treba, zašto trebamo učiti o svojoj vjeri, dopustite mi da kratko uključim i komentare naših pratitelja. Hvala vam, cijenjeni pratitelji, što komentirate naše argumente danas na temu je li odraslima potreban rast u vjeri u smislu kateheze, odnosno nove pouke. Ivanka kaže itekako treba, Anica kaže svakako bi trebalo da crkva organizira tečajeve roditeljstva, Marija kaže Bogu hvala za i slava za sve, Šime primjećuje da je ovo zanimljiv razgovor za mlade, slušateljica Jela kaže nažalost mi smo ljudi pa i kler imati, a ne biti, a ne treba nam ni kruha ni ruha nego duha Božjega, kad to imamo sve. Tonka primjećuje da je vjera put života, a naš slušatelj i pratitelj Tomislav smatram da je više potrebno poniznosti i zauzetosti svjedočenja za svjetlo svijeta. Odraslima je jako potrebna kateheza, Isus je neistraživo blago, nikad dosta za mene. Evo, to su samo neki od komentara, hvala vam na tome. A što ćemo mi sa tom zrelom vjerom, odnosno sa naukom, znanošću, informacijama koje dobijemo, profesore Vranješ, gdje mi to možemo upotrijebiti? Vidimo, svijet od nas traži argumentiranu raspravu na određenu temu. Evo, pred nama je dan života. Kako obraniti život? Jel mi možemo na tim katehezama naučiti imati dovoljno jake razloge, nade, kao što kaže Sveto pismo, da bismo ulazili u dijalog sa svijetom? Ja bih zahvalio
komentatoru ili komentatorici koji su napisali da je Isus neistraživo blago. Bog je beskrajno tajstvo, Kristovo tajstvo je preduboko da bismo ga mi ljudi teološki i egzistencijalno ikad iscrpili. Zato je to upravo osnovni razlog kateheze, neprestano se usavršavati, to je put sazrijevanja, put napretka, saznavati o Bogu, imati iskustvo Boga i to u svim dimenzijama. Kad spominjete pitanje što bi to bila zrela vjera, možemo istaknuti da je zrela vjera nikada do kraja, ne možemo doći do procesa zrele vjere, mi smo uvijek na putu sazrijevanja u vjeri, ali njezine oznake su to upravo da je angažirana, da je zauzeta na svim područjima, u svim dimenzijama osobe, to znači i na spoznajnoj, i na voljnoj, i na emocionalnoj, da je vjera ona koja je sposobna poduprijeti nečiji poziv u crkvi i društvu, ona koja omogućuje svjedočenje, koja omogućuje javno svjedočenje, sve bi to nekako bile oznake zrele vjere. Svi smo kao kršćani pozvani na to. Ono što se može primijetiti danas vezano za zrelu vjeru kod odraslih vjernika, odnosno proces sazrijevanja u vjeri kod odraslih vjernika je činjenica koju smo i na ovome TPT-u pokušali nekako istaknuti, da ipak odraslima i njihovom sazrijevanju u vjeri ne smijemo pristupati kako pristupamo djeci i kako pristupamo mladima. Zato je područje kateheze odraslih puno šire od područja kateheze djece i mladih. Upravo ovoga jutra biti će na TPT-u prvo izlaganje o takozvanoj samoformaciji. Čini mi se da bi naši vjernici se danas trebali puno više usredotočiti na to kako će sami preuzeti inicijativu kao odrasli ljudi za svoju vjersku formaciju. Naravno, uz pomoć tečajeva, škola, uz pomoć duhovnih obnova, zajednica, svih onih elemenata zajedništva koji u tome smislu mogu pomoći. Ali upravo je karakteristika odrasle osobe da se najprije sama zanima, da bude subjekt kateheze. Ukoliko se osoba sama ne zanima za vlastito sazrijevanje u vjeri, mislim da ni jedan naš katehetski mehanizam to neće uspjeti nadomjestiti. A vezano za drugi dio vašega pitanja, ja bih istaknuo da smo mi kao kršćani prije svega pozvani svojom vjerom obogatiti ovaj svijet. Dakle, to je naše poslanje, svih nas. Imamo predivnu poruku, imamo poruku evanđelja, imamo poruku na kojoj se temelje prekrasne vrednote koje smo pozvani svjedočiti, kao što su to kolege već istaknuli. Naše je da se u tome usavršavamo, da u tome saznajemo, da u tome rastemo, da se formiramo vezano za vrednote naše vjere. To je ono što svijet treba, makar se nekada činilo suprotno, makar se nekada činilo da smo mi kao da smo postali suvišni u ovome svijetu i kao da navodno nikoga ne zanimamo. Čini mi se da nije tako. Čini mi se da trebamo biti uvjereni najprije u činjenicu vrijednosti onoga u što vjerujemo, vrijednosti vlastite poruke, ali moramo biti svjesni da živimo u multikulturalnom svijetu, da smo mi praktički u svijetu jedna od ponuda. Možda se to nama u našoj domovinskoj crkvi, u našoj domovini do sada nije činilo tako, međutim, čini mi se da procesi individualizacije, globalizacije, sekularizacije i drugi su toliko brzi da i u našoj domovini to postaje sve aktualnije. Dakle, da smo mi jedna od ponuda, ali vrijedna i ne smijemo odustati od te ponude. I ne smijemo se uplašiti konkurencije, recimo dakle, to u navodnicima, jer poruka koju imaju katolici je spasonosna za razliku od nekih drugih možda ideološki kreiranih. Dolazimo do jednog ključnog pitanja na koje pozornost kreću i naši pratitelji. Evo, pratiteljica Lana kaže: imamo jednu situaciju koja se realno događa jako često, s obzirom da se zajednice odraslih ljudi stvaraju oko redovničkih zajednica ili na tamo nekoj župi, dok se na matičnoj župi nema sluha za potrebe odraslih i obitelji, nema osude, samo konstatacija. Kako pomiriti pripadanje zajednice koja nas hrani i župe koje pripadamo? Evo, profesore Rađa, tu možda možemo doći baš do vas, jer na zagrebačkom području imamo takve situacije. Negdje
odrasla osoba prepozna da srce pripada, a to nije matična župa, nego zajednica, određena karizmatska zajednica, određeni pokret, i više se tu osjeća doma nego u vlastitoj župi. Što učiniti u takvim situacijama? Ne bih promatrao te dvije stvarnosti, župe i pokreta, u sukobu, kao da su u sukobu jedna s drugom. Tu treba nastojati opet stvarati mostove i povezivati, a ne razdvajati te dvije stvari. Prije svega treba reći ovo, vjera ima teritorijalni princip. Što to znači teritorijalni princip? To znači da vjera plati logiku utjelovljenja, a vjera se živi tamo gdje se živi. Isključiti u potpunosti iz vlastitoga rasta i vlastite vjere pripadnost vlastitoj župi je u suprotnosti s tom logikom utjelovljenja. S druge pak strane, jasno je da grad Zagreb, ako ste već to spomenuli, ne možemo promatrati kao niz župa koje su međusobno nepovezane, nego ga treba promatrati kao jednu pastoralnu cjelinu i ne mogu sve ponude biti prisutne na svim župama. To znači potrebno je ostvarivati međužupnu, dekanatsku, arhidžakonsku i biskupijsku, nadbiskupijsku suradnju. Ako netko pronađe neki sadržaj koji mu pomaže da raste u vjeri na nekoj drugoj župi ili u nekom drugom pokretu, to je hvale vrijedno, to treba podržati i treba omogućiti ljudima da pronađu ono što traže, neovisno o svojoj pripadnosti teritorijalnoj određenoj župi. S druge strane, te stvarnosti, te zajednice, ti pokreti, ti dekanatski, arhidžakonski, biskupijski, nadbiskupijski programi ili zajednice koje postoje, moraju te osobe koje tamo dolaze tako odgajati da omoguće tim osobama zrelu vjeru. A zrela vjera je ona koja se na kraju dana vraća živjeti tu vjeru u vlastitoj župi. Dakle, radi se o tome da ukoliko te zajednice žele stvarno dobro i rast tih osoba, onda će te osobe od toga da samo primaju pretvoriti ne u spužve koje upijaju, nego u izvore koji napajaju druge, a onda više neće biti samo pitanje gdje je meni dobro i gdje ja mogu uživati u osjećajima ili u svojim nekim doživljajima koji su sigurno važni, nego i gdje ja mogu konkretno služiti i dati svjedočanstvo svoje vjere, a tu onda postaje relevantna i vlastita župa koja je možda jedna stvarnost koja nije savršena, jer takvih župa nema savršenih župa, ali evo, ja sam sada nešto primio, doživio, primio sam neku formaciju i sada se vraćam na svoju župu i tamo ću djelovati i davati se u toj stvarnosti. Na taj način nećemo imati samo neke centre koji su potrebni i važni, nego ćemo širiti i granati svoju prisutnost na čitavom području naše biskupije. To je iskustvo Zagreba, imamo profesora Juriću preko vas iskustvo Splita, profesor Vranješ preko vas iskustvo Rijekle. Dakle, nije župa konkurencija karizmatskoj zajednici, recimo, niti zajednica župi, može se to integrirati, ali imaju li odrasli ljudi vremena? Uz sve obaveze, obiteljski život, posao, vozi dijete ovamo, vozi onamo, tko će se uključiti u dodatni sadržaj kateheze za odrasle i zašto bi to trebao napraviti? Stalno se vraćamo oko toga što time dobiva za vlastiti život, ne ocjenu, nego gdje možemo dati tu kvalitetu, ali da bude nenametljiva, da se ne vidi, da nikoga ne proziva zato što možda nije jak u vjeri i tako dalje. Profesore Juriću. Pa, nadovezujući se na ono što je dakle kolega istaknuo, doista iz iskustva svoga mogu reći, u Splitu 2 godine sam dakle vodio framu, dakle uglavnom su studenti bili od otprilike 60 do 70, dakle njih je bilo na svakom susretu, ali baš ni jedan ili ni jedna nisu bili župe, jer je dakle župa u centru i vrlo malo je mladih. Dakle, ono što su primali u frami i kroz framu, kroz aktivnosti, dakle, obogaćivalo je župne zajednice njihove. Stoga, dakle, rekao bih da su pokreti, zajednice, udruge, dakle, u odnosu, dakle, komplementarnom, dakle, nisu isključivo, podrazumijevaju suradnju i prisutnosti u župnoj zajednici, kako je istaknuto, dakle, da još budu i aktivniji. Stoga, ako preko tjedna budu dakle u svom pokretu i zajednici aktivni, onda svakako ostaje prostora da i u župi budu, bilo u pastoralnom vijeću, bilo u ekonomskom vijeću, bilo u župnom zboru, svakako nedjeljom na svetoj misi, ali da budu još aktivniji, a ne da zanemare dakle župnu zajednicu. A što se tiče
dakle, vremena, mogućnosti, naravno je, dakle, da ga nema i da su, dakle, ljudi pretrpani, osobito kroz jutro i poslije podne, onda možemo ponuditi neke sadržaje, dakle, koji ne ovise, dakle, vremenski, da moramo doći, ne znam, u 8 sati ili 7. Tu mislim, dakle, na različite emisije, na ponudu na, dakle, na YouTube-u ili u obliku podcasta, dakle, ili u obliku, dakle, dobro pripremljenih što se tiče formata i kreativnih, dakle, sadržaja koje onda oni mogu, primjerice, dok svaki dan putuju na posao sat vremena ili dok se vraćaju, dakle, mogu poslušati i mogu na takav način, dakle, biti educirani u vjeri, a onda će to svakako se, dakle, prenositi u obitelji, na radno mjesto i sa prijateljima, pa će oni, dakle, evangelizirani, preporučam, dakle, u zajednici s drugima. Ali nekada to nije moguće, pa onda i alternativni načini, dakle, u obliku digitalne kulture mogu pomoći da se osoba, kako je kolega Vranješ spomenuo, dakle, sama zanima, sama se, dakle, pouči, a onda postane evangelizator i drugih i na takav način u to klupko, dakle, onih zainteresiranih za opće dobro na političkoj razini, recimo, onda to klupko veza dobrote širi i djeluje, dakle, na svoj način provodeći poslanje ondje gdje jest. Kako ono naš narod kaže, ako netko hoće, naći će kako će, da. Ako neće. Jedan komentar našeg pratitelja Nenada: poštovani, godinama vodim prvopričesnike na župi te sam shvatio da treba raditi s roditeljima i roditelji pozitivno reagiraju. Veliki je problem u katehezi odraslih što svećenici i laici nedovoljno surađuju. Kada bi svi radili na evangelizaciji i bili u duhu sinode, stvari bi bili drugačije, piše Nenad Barić. Hvala vam što ste se potpisali imenom, prezimenom i iskustvom. Upravo to, raditi, zašto raditi, i sada smo svjedoci da djeca u pripremi za pričest i krizmu nekako roditelje ponovno vraćaju u crkvu. Evo, profesore Vranješ, možda jedan vaš kratki komentar, koliko su nam djeca putokaz, jer teško je odraslog čovjeka pokrenuti da sam ide nešto tražiti. Možda budu prvi koraci onako puni entuzijazma, ali kad dođu neke druge brige i nema ocjene u ostalom za pouku u vjeri, onda tu nekako stanemo. Što kažete na ovom, roditelji i djeca? Ja bih se u potpunosti složio s komentarom. Smatram da su nama, kako je već odavno poznato u katehetskoj i pastoralnoj praksi, djeca postala put do roditelja. Da mi danas zapravo u nekim sredinama, ja mogu posvjedočiti o nekim iskustvima u zapadnom dijelu domovine, imamo situacije u kojima zapravo su djeca, možemo spomenuti i prvopričesnike i krizmanike po pitanju kateheze, daleko ispred svojih roditelja. I da zapravo interes, ne samo znanje, nego interes roditelja za vjerske teme je daleko manji često od onoga koji imaju njihova djeca. E sada, s obzirom na ovo što ste pitali u prvome dijelu i na drugi dio komentara, ja bih istaknuo da naravno da treba doći do veće umreženosti pastoralno-katehetskih djelatnika. To ne znači da svećenika kao prvog katehetu u zajednici treba lišiti njegove odgovornosti, ali prošlo je vrijeme, davno je iza nas vrijeme u kojem je svećenik bio jedini kateheta. Ili neki redovnik, redovnica. Dakle, ono što je jedan od ključnih problema danas kateheze odraslih je činjenica da nama trebaju, ja volim to tako nazvati, sofisticirani, kompetentni vjernici laici na tolikim područjima koji će pomoći drugima da se katehiziraju, da se obrazuju u vjeri. A čini mi se da ste s ovim pitanjem dotaknuli jedan od ključnih problema uopće shvaćanja vjere. Čini mi se da je među našim vjernicima još uvijek prisutno jedno razdvajanje u pitanju shvaćanja vjere. Dakle, vjeru i vjerski život mnogi vežu samo za crkvu, samo za crkvene prostore i samo za određene crkvene događaje. Međutim, vjera je stvarnost koja treba prožimati cijeli život. Znači, i naš profesionalni život, obiteljski život, angažman, rad, sve se tiče vjere. Sve se na neki način odnosi na Boga.
nema mjesta ni vremena gdje Boga nema. Zato bismo trebali nekako nastojati, pogotovo odrasli vjernici, upravo ovo što je fra Ivica istaknuo, naći načine kako sve elemente svoga života povezati s vjerom, a onda će se naći i vremena i načina i za neki element vjerske spoznaje, vjerskoga iskustva. Neće nam biti više dovoljne izlike da nemamo vremena, nemamo snage. Kao što ste primijetili, uvijek mi nađemo vremena i snage za ono do čega nam je stalo. A do kojih tema nam je stalo u katehezi odraslih, u pouci u vjeri? Evo, profesore Rađe, vi imate i neka iskustva iz drugih zemalja koja su se uspješno implementirala u pastoral, konkretno Zagrebačke nadbiskupije. O čemu govoriti kad već dođemo do tog stupnja? Evo, imamo odrasle koji žele učiti. Trebamo li im podilaziti ili zaista se usuditi držati visoke standarde zbog sadržaja koji im govorimo? Dakle, ne davati jeftino spasonosni sadržaj, nego ići govoriti o Bogu, o vjeri, o spasonosnosti kršćanstva itd. Pa rekao bih da treba početi govoriti svakoj osobi kao da o Bogu čuje prvi puta. To je ono što privlači, ne pretpostavljati ništa. Ne bih rekao da treba vjera biti niti zahtjevna, niti popustljiva, treba biti evanđeoska. Drugim riječima, treba se nadahnjivati na onom što uistinu imamo, a to su evanđelja, a evanđelja nisu nešto, nego netko. I pokušati prenijeti sa strašću, sa ljubavlju, sa zaljubljenošću, sa čitavim svojim bićem njega, Isusa, njegovu poruku. Mislim da je to ključno. Što traže ti odrasli, to je bilo pitanje. Pa traže njega, traže odnos s njim, to je možda ono jedino što bi mi kao crkva trebali prenositi. Ne nešto, ne neke vrijednosti, nego se vratiti na to središte oko kojega se sve vrti, oko njega. No, druga stvar koju bih htio reći je ova. Ako tražimo jednu karakteristiku današnjega doba i ako jednu karakteristiku želimo izdvojiti, ja bih izdvojio slobodu. Znači, mi živimo u vremenu apsolutne slobode. Ono što nedostaje i što odrasli traže je kako koristiti tu slobodu. Na koji način pronaći neke orijentire za tu slobodu. Tako da ovo sve o čemu govorimo, a neizbježno moramo govoriti i o nekim krizama kroz koje prolazimo, preobrazbe, epohe u kojima se nalazimo, sve je to prilika da ponudimo jednu evanđelsku viziju slobode. A to je sloboda od slobode. To je sloboda od sebe. To je sloboda za ljubav. To je jedna vizija života u skladu s evanđeljem. To možemo mi ponuditi, to je naše. Sad tu više onda prestaje biti toliko bitno koliko ljudi imate ispred sebe, a postajete radosni zbog toga jer imate priliku govoriti o nekome tko je vama u srcu. I onda ta kateheza dolazi do srca drugih. Znači, jedini način kako možemo doći do srca drugih ljudi je tako da počnemo od vlastitoga srca i iz njega da progovaramo drugima. I da budemo domišljati u prezentiranju sadržaja. Evo, recimo, kad smo čuli, krenule su kateheze od 10 Božjih zapovjedi. Prvi zaključak, što je tu spektakularno? Svi znamo popis 10 Božjih zapovjedi. Kako bi to odraslu osobu moglo privući? Međutim, kad se unese osobno to iskustvo koje prođe kroz onoga koji katehezu izlaže, nosi, e onda to može imati određeni učinak. Mi prenosimo puno puta sadržaje. Ne prenose se sadržaj, prenosi se život. Ako se prenosi život, onda ta stvarnost im je vezana uz život, konkretna je i onda ona zanimljiva. Svi ste profesori, predavači, međutim itekako u dodiru sa pastoralom. Može li se Isusa, može li se vjeru i crkvu naučiti iz knjiga? To je završno pitanje za svakoga. Evo, profesore Vranjić, krenim s vama. Pa, usudim se reći da je iskustvo vjere daleko iznad knjige. Jučer sam čuo jednu konstataciju na TPT-u koja mi se čini jako zanimljivom, da naša vjera, naša kršćanska vjera ipak nije toliko vjera knjige koliko je vjera života, vjera susreta, vjera relacije. Međutim, to ne znači da knjiga kao simbol spoznaje nije važna. Čini mi se da je, da tu dimenziju ne smijemo ispustiti, ali da je ona samo dio jedne veće stvarnosti, iskustva, u prvom redu susreta, koji oduševljava, koji nosi, i čini mi se da na to treba danas staviti naglasak. Danas je jedno od ključnih pitanja i kateheze i pastorala upravo kvaliteta relacija, kvaliteta odnosa sa Bogom i sa bližnjima, tako da čini mi se koliko stavimo više naglaska na to i naša
naš susret, naša relacija sa Bogom i bližnjima bude kvalitetnija, toliko će i naša vjera biti kvalitetnija. Vas dvojica samo još možete sa da ili sa ne. Dakle, slažem se. Slažem se, jel tako? Ne knjiga nego život, jel u tom smislu mislim da je važno upravo ono što je profesor Vranješ rekao, da trebamo prenositi jednim svjedočkom prisutnošću, a to ne toliko ono sadržajem. Što je fra Bonaventura davno govorio, da se teologija najprije uči na koljenima, a onda iz knjiga, i sad takva metoda nam treba i u radu s odraslima, jer od toga se živi. Hvala vam lijepa, cijenjeni sugovornici, što smo aktualizirali pitanja sa teološko-pastoralnog tjedna. Hvala vama. Hvala vama. Vama, poštovani slušatelji, dragi gledatelji, dragi pratitelji, hvala što ste se i svojim komentarima uključili u današnje argumente. Do idućega susreta, lijepi pozdrav. Hvala Isus i Marija. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? Isus Krist je istina. Korupcija ne čini država, ali grijeh čini pojedinac. Drage obitelji, budite hrabre. Pa vi ste novinari, vi istražujete. Ja sam dobar trener bio i to je samo što sam znao. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.